Na kraju bih samo želio istaći i prije svega objasniti razlog ovako duge press konferencije. Vrlo teško je bilo sve skupa smanjiti na manju minutažu obzirom na brojne probleme koje muču mještane prigradskih naselja grada Dubrovnika. I na kraju cijele ove tiskovne konferencije ono što možemo zaključiti je činjenica da gradonačelnik grada Dubrovnika iznimno loše radi svoj posao, da gradska uprava uopće ne funkcionira. Uopće ne funkcionira, pa ću samo pobrojati sve ono što su mjesni odbori, odnosno naši gradski kotari istakli ovdje. Dakle, od ignoriranja mjesnih odbora i gradskih kotara, od ukidanja tajnika, ignoriranja godišnjih planova razvoja, lažnih obećanja, komunalni odjel u potpunosti ignorira mjesne odbore i gradske kotare, čak im se ne javljaju ni na telefon, košnje ceste, kupljenje smeća, izgradnje malih autobusnih stanica, izgradnje autobusnih ugibališta, asfaltiranje cesta koje godinama nisu asfaltirane, obnovu domova po mjestima, izgradnju onda i kapitalnih projekata vodovoda, izgradnju komunalne infrastrukture. Od svega toga od 2009. godine do danas nemamo ništa. Dakle, grad Dubrovnik ne funkcionira i gradonačelnik koji u svojim izjavama kaže da je sve što obećao ispunio, ako je to bilo obećanje da neće raditi, da će ignorirati sve ono što treba na dnevnim potrebama građanima grada Dubrovnika, onda je uistinu ispunio sva svoja obećanja. Isto tako bih htio reći da mi u ovom trenutku imamo celebrity gradonačelnika. Dakle, gradonačelnika koji brini o svom imidžu, a ono što mi želimo i gradonačelnika kakvog mi vidimo je gradonačelnik svih građana grada Dubrovnika, gradonačelnik svih gradskih područja grada Dubrovnika i konačno gradonačelnik koji ispunjava svoje obećanje.